put oslobođenja, put povjerenja. Dok se na Bosanskom moru očekuje rekordna turistička sezona, lokalno stanovništvo sve više napušta općinu Neum, posebno njeno zaleđe. Vlast nije iskoristila sve potencijale najsunčanijega dijela Jadrana. Umjesto zdravstvenog turizma, bar za sada, prioritet je bio odlaganje smeća iz susjedne Hrvatske. U područnoj školi u Hutovu odavno se ne čuje dječja graja. Više razreda nego učenika, a nekada ih je bilo preko 700. Hutovo je nekada bilo i općina, imalo prugu, razvijenu privredu. A danas u njemu žive samo istinski zaljubljenici u zdrav život od kojeg se sve teže živi. Tako u Dubrovniku imate dvije današnje općine Neum stanovnika, Hutovo evo došlo je, kažete vi sami, a to je točno izumiranje, jer već 52 kuće su u Hutovu zatvorene. Pa ostalo je tu još jedan dio tih ljudi koji se bave, imamo tu desetak pčelara, ima svaka kuća još pokoju i ovcu, ima zemljoradnje, svak ima svoju bašu i tako da živi svak. Znači, su hranu što postoji, svi ljudi proizvode, mogu proizvesti i proizvode svoju hranu. Od kada je Hutovo pripalo općini Neum, zamrla je proizvodnja. A loša putna komunikacija ne dozvoljava da se i ovdje prelije optimizam zbog razvoja turizma u Neumu, koji ove godine očekuje preko milion gostiju. Uprkos tome, ljudi odlaze i sa obale, a turizam sve više postaje dopunska zarada onima koji ovdje ne žive. Neum broji oko 4630 stanovnika, općina Neum, u samom gradu Neum imamo oko 3500 ljudi. Pa evo, znamo da se ljeti najviše radi, ali teško je nešto svog rada za 2-3 mjeseca da se zaradi pa da se živi čitavu godinu. Kad vi pogledate Neum i ne možete vjerovati koliko mladi ljudi postoje visoko obrazovani, koliko obitelji zadnjih godina napustilo ove prostore, otišlo svoju sreću tražiti na zapad. Nažalost, gdje se god na radar vladajućih, pojedinci koji se ne znaju sa tom politikom, on jednostavno mora otići sa ovih prostora. Odavno je u Neumu, kako kaže Krešić, sve podređeno ličnim interesima. I koliko tu ima korupcije, koliko ima građevinske mafije, na koji način se dobivaju izbori. Znači, to je jedna priča koju mi moramo elaborirati u širem smislu. Znači, temeljni problem koji ja vidim jeste funkcioniranje pravne države. Ima možda ljudi problema jedan između drugog. Ja kao predsjednik općinskog odbora HDZ-a opet sve to uredim, bude onako kako je najbolje, ali ja mislim da je meni najteže u tome trenutku. Najteže je ipak onima u zaleđu. Ne žale se previše, ali kažu moglo bi u Hutovu i u drugim mjestima biti više života da je odnos politike drugačiji. Nažalost, hidrocentrala, znači Čapina koja je potopljena, naša glavna obradiva zemlja, moje obitelji je potopljeno preko 100 duluma zemlje u jezeru Vrutak. I niko nije dobio nikada posao, radilo je 24 čovjeka, sad je spalo da rade jedan ili dva isutova. Znači, ne radi niko. U elektroprivredu je primljeno, od kad je smanjivano sa ta 24 na ova 3-4 sa što rade, ukinuta gornja brana, ukinuta radna grupa, ukinuto sve koliko, a u elektroprivredu se primilo preko 500 ljudi. Zemljište u Neumu lokalna vlast koristi i za odlaganje smeća iz susjedne Hrvatske. Načelnik općine opravdanje traži u činjenici da neumska kanalizacija ide u susjednu državu. Uvijek se moramo sa susjedima dogovarati. S jedne i druge strane žive isti narod, znači moramo surađivati i dogovarati se. S druge strane ipak žele izbjeći ljetne gužve na neumskoj magistrali, pa grade Pelješki most. S druge strane, Neum kuburi sa nedovoljnim brojem izlaza na magistralu. Nema autobusku stanicu, nema dovoljno parkinga. Počeli su dugo obećavani radovi na izgradnji ceste prema Stocu, uz nadu da sve neće završiti samo kao još jedna predizborna priča.